Dobar dan poštovani gledatelji i dobrodošli na najveće hrvatsko skijalište Platak. Danas se događa nešto vrlo značajno ovdje, a to je 15. Carnival Snowboard Session. Temperatura je negdje od -2 do -3 stupnja, a publika pristiže autobusima, parkiralište se puni, a u staze se već osjeća prava karnevalska atmosfera. Danas Platak nije samo skijalište, danas je središte snowboard scene i dio riječkoga karnevala. Carnival Snowboard Session ove godine održava se 15. put. Prvi put vožen je 2008. godine, a kroz sve ove godine postao je jedno od najdugovječnijih snowboard natjecanja u Hrvatskoj. Za mnoge bordere upravo je CSS bio prvi ozbiljni susret sa natjecanjem, mjesto na kojem su napravili prve trikove i prve padove. Podršku natjecanju pružaju Primorsko-goranska županija, turistička zajednica Kvarnera, grad Rijeka i brojni partneri, ali tu je i Skijaški savez Primorsko-goranske županije. Za glazbeni dio zadužen je gospon DJ Dog. Staza je široka oko 30 metara kroz cijelu svoju dužinu i sastoji se od 10 tvrdih snowboard elemenata te jednog snježnog elementa. Za dizajn i izradu staze zadužen je i ove godine Marko Gačić, jedan od najboljih hrvatskih snowboardera, a reakcije natjecatelja su izrazito pozitivne. I sad nam je glavni krivac ovdje za to što je staza stvarno odlična, tvrda i u biti što kažu oni koji su profesionalci da nikad staza tako nije držala. Ivan, što se dogodilo? Ništa, prvo se zahvaljujem svojim ljudima što tako izuzetno dobro rade stazu i trudimo se napraviti najbolje što možemo i stvarno im se zahvaljujem od srca, malo nam je vrijeme išlo u prilog i ta kiša i minusi, dobro je zaledilo i evo staza je stvarno ove godine jako dobro. Super, za sada koliko otprilike ima dana skijaški? Za sad smo na nekih 15 dana, sve skupa nekih 17, u stvari da nam žičara radi, a 20 sa sve skupa sa baby stazom i kad škole krenu. To su dobri rezultati s obzirom da u Italiji smo čuli da su veliki problemi bili sa snijegom, ali i u drugim isto državama koji imaju velike skijaške centre. Kako to Platak sve uspijeva? Čujemo da ove godine bilo neke malo promjene, malčiranje, poboljšavanje staze. Čak je jedan čovjek dobio infarkt na stazi, da staza štima kako treba. Nažalost da, evo naš Zoran Sobol, ali dobro je, sve u redu, opet je tu, opet je na skijama, opet je s nama. Da, malčirali smo dobar dio do Gornjeg jezera, napravili smo najbolje što možemo, to nam pogoduje da imamo što manje snijega da možemo naraditi stazu. Ove godine zaista snijega je palo manje nego što smo očekivali, ali smo snježili 13 dana u kontinuitetu i ovo što vidite ovdje je 90% umjetni snijeg, malo nas je pomogao i prirodni. Kad to sve skupa dobro nabijemo, dobijemo dobre rezultate. Odlično, inače upravo ova 2 dana su najžešća, ajmo tako reći, jer je bilo i ski bike i Carnival Snowboard Session i usput je došla beba, prije svega čestitke i kako se sve to skupa hendla? Pa hendla se jako dobro, unosi vas energija, jednostavno pozitivni ljudi ovdje na Platku, pozitivna energija od bebe i nemate šta, samo idemo dalje i to je to. I naravno stvarno suradnja s Mikijem i Snowboard Sessionom i jučerskim bajkom, svaka čast organizatorima, ali evo danas dan kad sam došao ovdje vidio ovaj park, wow, evo zaista jako lijepo. Svaka čast, evo veselimo se i sljedećoj godini i naravno još uvijek isto pitanje da će biti neki veliki FIS slalom možda ovdje sa nekakvim prijenosom televizijskim. Tako je, mi imamo sad u najavi za 17. 18. 2. nakon našeg velikog karnevala u Rijeci dolazimo na FIS utrku za U14 U16 godina za djecu. Tako da nadamo se dobrom vremenskim uvjetima, nešto nam zovu kišu, ali evo, nadamo se da će se to sve održati i idemo s tim. Znači da ponovimo, Platak je najveće hrvatsko skijalište? Trenutno točno da. Hvala. Hvala vam. Recite nam par lijepih riječi.
Pa evo, ja bih prvenstveno zahvalio organizatorima svima od Mikija nadalje koji sudjeluju u organizaciji ovog današnjeg eventa i to 15. put. Sjećam se kad smo krenuli prije 15 godina sa Gata, s Bonavije, sa stepenica, to je bilo jedno zaista nezaboravno iskustvo i drago mi je da smo evo danas ovdje na Platku gdje treba biti Snowboard Session na ovako jednoj lijepoj predivnoj stazi i vjerujem da će svi ovi dragi natjecatelji uživati i dobro se zabaviti. Hvala vam na lijepim riječima. Možemo srećano otvoriti? Možemo. Dragi naši posjetitelji i dragi svi koji ste nam ovdje, ono što želimo reći da svečano otvaramo 15. Karneval Snowboard Session! A kamo su škale? Dakle, djeca, juniori, da li su spremni? Natjecanje započinje dječjom kategorijom. Najmlađi natjecatelji danas ovdje rade svoje prve natjecateljske vožnje pred punim tribinama i uz glasnu podršku publike. Rezultati su ovdje u drugom planu. Najvažnije je iskustvo, hrabrost i prvi osjećaj nastupa pred publikom. Nakon djece na stazu izlaze juniori. Ovdje se već vidi ozbiljna razina vožnje, veća brzina i tehnički zahtjevni trikovi. Sve je u redu. Bravo, dečko. Đurđo, stvarno leti ko vjetar. Morat ćemo ovaj vjetar na Platku nazvat Đurđa. Đurđin vjetar. Završni dio. Kada napravimo ludi trik i onda imamo taj završni dio gdje ćemo napraviti trik koji se ocjenjuje, koji će nas odpeljati u finale, ljudi moji. Takvu sigurnost nisam vidio od... Broj 19, Juri. Jao, kakav trik, ljudi moji, sad je na... Evo dok naša djeca juniori skupljaju koncentraciju, vidim i navijači skupljaju ovdje koncentraciju za navijanje, jer nagrade su lude i šašone. Imamo dvije pakse šampanjca. Naravno, imate čaše, to je dobro. Dakle, opa, vidim ovdje transparenti se gomilaju. Da. Lave, ustani. Zvijer, Manster! Koji Manster je popio? Da čujem po zeleni, bijeli. Opa! Ljudimo, ide se na boks! Boks njega! Vi ste mladi i ludi, šaševi.
Session 2026, 15. naš session, naše događanje. Carnival Snowboard Session i ove godine ima međunarodni karakter. Na startu su natjecatelji iz Hrvatske, Slovenije, Bosne i Hercegovine te Rusije. Ukupno sudjeluje 34 natjecatelja, raspoređena u dječje, juniorske i seniorske kategorije. Vulkan. Barem ja ne bi mogao. Znači, meštano će reći da su ludi oni koji skaču u vulkan. Evo, u ime Skijaškog saveza Primorsko-goranske županije pripala mi je čast da vas sve zajedno pozdravim i da vam zaželim da imamo jedno pravo natjecanje, da natjecatelji pokažu zaista čim više figura, da uživamo u svemu i da evo promoviramo Platak kao naše zaista značajno skijalište. Još jednom čestitke organizatoru na učinjenom i nadam se da će se to sve dalje još sljedeće godine proširiti i da ćemo opet biti sljedeće godine zajedno. Hvala! Šampanjsko uzbuđenje tamo na ogradi. Kako se sviđa danas ovdje? Lijepo je, da. Baš pravi zimski ambijent. Bez ono više snijega pada. Ovo je dečko, ali tako? Da. Je to budući border? A vidit ćemo. Nikad se ne zna. Biste ga radije dali na bord ili na skije? Evo ima opremu tu. Pa to je prava oprema. Da. Za koga navijate? Za sve? Ok, bordanje Ali- znači je zakon. Vi volite bordati? Da, ne, ja ne volim bordati, ja skijam, ali bordanje je zakon. Odlično, super. Imamo bordera i- Ovo je taj border, znači isto u Nine-u, Molim? u klubu Nine. Ne, ja sam iz Zagreba. Dobro, inače dobro bordaš. Da, Ok, si se natjecao ovdje. jesam, malo prije sam bio sad u juniorima. I kako je prošlo? Pa mislim da je dobro prošlo. Premalo vremena, ja mislim imamo naprema seniorima koji imaju 50 minuta, ali bilo je dovoljno da dobijemo 3 rana. Super, hvala ti. Ti se sviđa danas ovoga natjecanje? Organizacija, sve super. Vrijeme, evo, taman sad sunce isto malo opet došlo, tako da bomba. Kako čujemo, ti si tekao sada border početnik, jel tako? Tako je, tek sam počeo, malo sam došao vidjeti šta ću raditi za koju godinu. Znači tebe očekujemo isto uskoro ovdje. Tako je, sigurno. Za koga navijaš? Pa za sve. Da, šta ti piše? Ja navijam za sve. A ti voliš bordanje? Pa da, Ja bordaš sam. da. I kako ti ide? Pa dobro. Voliš, baš voliš jako i ne padaš. Ne padam, ali volim da. Ej, se natjecao danas? Ne, Dobro, sljedeće godine. da, vrem. Može. Evo, naša dodjela prvo ide juniori i djeca, djevojčice, ovako. Drugo plasirana, Đurđica Kolar. I prvo plasirana je Tiva Brumen Loboda. U kategoriji dječaka treće mjesto zauzeo je Gregor Jugo, drugo mjesto Jakob Hace iz Slovenije i na prvom mjestu je Marko Kolar, Hrvatska. Djevojčice, dođite s nama se slikati, brzo. O, bravo, evo slika. U juniorskoj konkurenciji treću poziciju zauzeo je Antonio Antić iz Hrvatske, drugu poziciju Fabijan Vidaković iz Hrvatske i na prvom mjestu je Valen Peršun Nasufović iz Slovenije. Odlično, ajme na slika. Nije da se ovdje slika. Svi su gore, no
Ovo nam ujedno je prvenstvo Primorsko-goranske županije u bordanju. Zahvali snijeg. Krećemo sa seniorima, hit 1. Svi seniori prijavljeni u kategoriji vozite zajedno od 12 do 12:45. Hit, opet ponavljamo, kvalifikacijski seniorski, tako da svi seniori opet voze između 1 i 15 i 2. 5 najboljih ide u finale u seniorskoj konkurenciji i evo, to je sve što sad trebate znati. Sestra od suca Vida Barića, on vam je najpoznatiji border u Hrvatskoj i kao njegova sestra imam sjajan tretman, a natjecanje je fenomenalno. Čekajte, što nije on iz Zagreba, on nama svima govori da je iz Zagreba. On je riječan, Vid. Sveti Vid, zaboga. Svi govore da je iz Zagreba, da nije... Možda sad sam otkrila tajnu. Vid vam je iz Rijeke, Sveti Vid Barić. A ti isto bordaš? Ja sam bordala u mlađim godinama, sad samo malo čilam. I ko je bio bolji, brat ili sestra? On je bio prvak Hrvatske, ja sam samo šlepala za njim, odlično mi je bilo. Odlično, hvala ti. Dan danas, hvala. Bravo, Slepi. Slepi se zagrijao, ljudi moji, aplauzi! Bez trik. Opa! Marko Rijeka. Snowboard Klub Naj. Pa slušnik! Kako jura oblak. U seniorskoj konkurenciji natjecanje ulazi u svoj vrhunac. Svaka vožnja nosi rizik, ali i priliku za savršeno odrađen trik. Natjecatelji se bore za postolja, ali i za prestiž pobjede na jednom od najvažnijih snowboard natjecanja u Hrvatskoj. Nagradni fond ove godine je 1000 eura. Posebnu pažnju privlači i borba za nagradni best trik, koja se dodjeljuje najboljem triku dana. Publika prati svaki skok, svako doskakanje i svaku pogrešku. Osim domaćeg pršuta, tu je i Monster Snowboard daska za najbolji trik. Sistra! Već trikovi, gdje su aplauzi? Bravo, Marko! Čekaj malo, za koga to navijate? Za Marka Gačića. Čekaj, što nije bio pobjednik prije 2 godine? Je. Najjače. On je najjači, stvarno, to je odlično. Ove godine kako mu ide? Pa evo, dobro, za sad, evo, zagrijava se i mislim da će sad krenuti sa jakim trikovima i nadamo se najboljem. Kako vam se sviđa atmosfera? Super, odlično je, dosta dobro. Je danas bolje staza nego prošle godine? Pa je, odlično su napravili ovaj put elemente, bolje nego tamo, tako da, super. Odlično, super, hvala. Hvala. To smo čekali. Napadamo vulkan. Dobre, to je... Kako vam se sviđa danas natjecanje? Zaista lijepo, ugodno, recimo i vrijeme čak nije toliko loše, što se tiče samo natjecanje, zaista uživamo u atrakcijama pravih snowboardera, evo da kažem. Hvala.
Bravo, koje navijanje ovo bilo. Pazi kabel. Da se struja ne mazni. Ovaj put uspjet. Hvalilo me brzine, brzine, brzine. Što Nikolina kaže. Bravo, skoro, skoro. Jao! Odlično zamišljeno, šteta. Falilo je malo. Prva mrvica. Carnival Snowboard Session 2026 u organizaciji Snowboard kluba 9, suorganizator Turistička zajednica grada Rijeke, pokrojitelji Turistička zajednica grada Rijeke, Primorsko-goranska županija, Turistička zajednica Kvarnera. Tako, meštre, pleši, zagrise. Kakva je nova kraljica? Ili barem ona voli skijanje, bordanje ili nešto? Pa iskreno vam budem, nisam probala nikad, ali velika želja mi je da naučim. Mislila sam da će me meštar danas naučiti, ali evo nismo se pripremili, zaboravili smo skijezet. Možda drugi put. Pija, ti si inače iz kojeg dijela Rijeke ili Grobnika? Ja sam iz Rijeke, rođena u Rijeci, po tati iz Grobnika, ali živim u Dobreću trenutno. Ti si skoro cijelu našu županiju onda prošla. Jesan. Malo otoke i to, a? Još samo to fali, ali imam vremena i za to. Ok, čujemo da si sada, da nisi baš često na snijegu, ali tako ne skijaš? Ne skijam, ali volim snijeg, evo. Da očekujemo na bordanju uskoro? Pa ja se nadam da da, evo, ja se definitivno nadam da da. Htjela bi naučiti svakako. Imamo ovdje i razne škole, to znači skijanja na platku i bordanja i svega. Onda je krajnje vrijeme da se upišem i da probam. Odlično. Ovako, ove godine puno veća staza nam jako lijepo izgleda. Kako je dolje sa maškarama? Sa maškarama, evo kako je kod vas veća staza i sve lijepo izgleda u maškarama. Ovo leto je sve još veće, dvorane su sve punije, doslovno dvorane pucaju, pošavaju maškarani tanci, sve maškarane i karnevalske zabave. Tako da, evo, ovo leto, doslovno petogodišnje doba koje je krenulo na Antonju, doslovno, evo, rastura na sve strane, domovi pucaju, koliko je zapravo karnevaliste maškarona, jučer dječja maškarana povorka, 7000 mališana i grande finale riječki karneval, preko 11.000 samih sudionika u povorci, tako da evo, brojke svako leto sve više i više rastu. Evo, tu su nam čak i ovo međunarodno sportsko natjecanje, tu su neki ljudi koji nisu uopće niti znali kako mi imamo veliki karneval, pa da možda malo samo objasnimo i našim gledateljima, vidimo ovdje odijelo, na njemu se nalazi riječka ura. Tako je, ovo evo odijelo koje, evo, 4 godine sam ovo kuhao u glavi i napokon se realiziralo, motivi našeg grada Rijeke, motivi riječkog karnevala. Evo iza publiku. Pa tu ima stvarno svega i svačega. Vidimo, ima industrije, ima riječine ovdje, ima trsatske gradine, što još ima riječke stube gore i tako ima svega pa malo, dragi naši gledatelji. Jako lijepo sve izgleda. Ima more, ono najvažnije, brodovi, jer ovo je ipak skijalište sa kojeg se vidi more. Tako je, znači ono, ja bih rekao, ovo je jedno posebno skijalište koje zapravo rijetko ko, zapravo možda čak niko niti nema, gdje si od mora za pola sata na skijalištu, uživaš na skijama, a evo spustiš se dole, za pol sata si na moru, tako da, a definitivno pogled i vidikovac na cijeli naš Kvarner je jako predivan. Ne mogu se oteti dojmo, više širi je stvarno odličan, s jedne strane je svjetionik, s druge strane je brod i u sredinu je morčić. Hoće ići neka skija uskoro? Pa evo, zašto ne, može i skija, apsolutno se slažem, jer evo, povezati riječki karneval sa zapravo ovim snowboard sessionom koji danas ovdje imamo, definitivno. Odlično, hvala vam lijepa, ukrasili ste još jedan puta ovaj međunarodni sportski skup i nadmetanje koje je ovdje. Sve vam želim najbolje i evo neka karneval prođe u najboljem duhu. Tako je, i što bi mi rekli, živio pust! Živio pust! Kako se danas sviđa ovdje? Ja, odlično nam je, prvi put smo na platku i fantastično je. I evo, poštovani gledatelji, prvi puta smo ovdje sada sa zamjenikom župana naše Primorsko-goranske županije, moj prijatelj Robi, lijepi pozdrav, dobrodošao na Platak, prvi puta kod nas u Carnival Snowboard Session. Kako ti se sve čini? Pa evo, prvi puta stvarno jedna manifestacija međunarodna na jednoj visokoj razini na našem Platku koji evo ima specifikum da gledate sa skijališta, more, evo, jako je sve, lijepo se to uklopilo, jako sam zadovoljan.
Nagradu za najbolji best trik ove godine ide Iliji Baskakovu iz Rusije. U kategoriji seniori žene sve tri predstavnice dolaze nam iz Hrvatske. Alida Mirković, Sanda Jeličić na drugom mjestu i Nikolina Mišeta zauzela je ove godine prvo mjesto. Evo ga, treće, prvo, drugo mjesto imamo ovdje, svi smo ovdje, evo slika može. Vratite nam sunce. I čekaj, di ćemo, a mora Nikolina nešto reći, boga mu za televiziju. Hvala Miki na još jednoj godini organizaciji CSS-a, bilo je super kao i do sada i hvala svima ostalima što su se natjecali i dečkima što su bacali dobre trikove. I na kraju u kategoriji seniori za muškarce na trećem mjestu je Tino Stojak iz Hrvatske, na drugom mjestu je Ožbe Kuhar iz Slovenije. Prvo mjesto ove godine zauzeo je Ilija Baskakov iz Rusije. Thank you, Croatia. First time here. Very nice to see old friends. Thank you for all my sponsors. Yeah, and thank you, Dino, for make it happen. Ajmo slika. Evo ja ću tamo, neću sa ovim starcima, lijevo. I evo, poštovani gledatelji, sada smo i sa glavnim organizatorom danas ovdje. Danas je evo vrlo hladno, smrzni se jesmo, ali Miki, ono što svi govore da je ovo danas bilo najbolje. Ogromni prostor, super staza, jako lijepo uređeno i ogromni komplimenti. Hvala puno, lijepo je to čuti od vas koji niste u snowboardu. Mi smo isto zadovoljni. Evo, 15. Carnival Snowboard Session je za nama. Ove godine smo radili tu na dnu Radeševa na ovoj traci, na stazi pokraj trake na dnu Radeševa. To se pokazalo kao pun pogodak, stvarno smo složili super stazu. Dečki iz GSC-a su nam pomogli maksimalno, sve je savršeno uređeno, zahvalio bi se i našem Marku Gačiću, treneru u klubu, koji je to isto napravio fenomenalan posao oko staze, tako da evo, ja se nadam da su svi zadovoljni, ne samo mi kao organizatori. Znači ovo je, ajmo reći, neko je najveće natjecanje ovdje u ovom dijelu Hrvatske, a da li u Hrvatskoj? Pa koliko ja znam je, možda po broju natjecatelja smo imali jučer u Zagrebu i veće, ali nekako bih rekao po cijelom dojmu da je. Odlično, jako je zima, Platak se još jedan puta jako dobro snašao, evo, svi su mislili neće biti snijega ove godine kao zatopljenje i tako dalje, međutim ove godine je bolje nego prošle godine i hladnije. Da, snijega imamo, naravno imamo bure, ne, to bez bure više Carnival Snowboard Session ne može proći, tako da evo, jučer imamo prekrasan dan, danas se burilo, šta da radimo, bože moj, nismo dvoranski sport, ne. Znači, lijepa promocija za turizam Primorsko-goranske županije, ali jednako tako i cijele Hrvatske, kao što smo vidjeli danas je pobijedio dečko koji je došao iz daleke Rusije, u biti živi u Innsbrucku i stvarno je oduševljen sa organizacijom. Pa evo, drago mi je to čut. Ja to nisam čuo, mislim, meni to nije rečeno, lijepo je da je to rekao dečko i ja se nadam da ćemo ga vidjeti druge godine i da ćemo mi biti još bolji, još organizirani i da ćemo još dignuti ovo na veći nivo. Može, hoćemo pozvati onda sve da dođu sljedeće godine na Carnival Snowboard Session? Naravno, sljedeće godine 16. Carnival Snowboard Session. Poštovani gledatelji, završio je još jedan Carnival Snowboard Session. Do sljedeće godine, srdačan pozdrav s Platka.